Žinić je postao teret za HDZ, a isto tako treba naći nekoga ko će odgovarati za sve ove grijehe. Vidjeli smo jedno potpuno nesnalaženje u ovoj krizi, vidjeli smo prozivanje volontera zato što su pomagali, vidjeli smo činjenicu da ni danas građani Siska ne znaju hoće li njihove kuće biti obnovljene i što će se događati, zato će osobno kao zastupnik izabrani 6. izborne jedinice inicirati sastanak svih zastupnika da prisilimo vladu da riješi to pitanje. A što se tiče samog Žinića, o njemu smo svi znali kakav je župan. Sjetite se da sam ovdje dovodio zastupnike oporbene iz sisačko-moslavačke županije koji su upozoravali da ne mogu postavljati ni pitanja na sjednicama županijske skupštine. Tada Plenković nije reagirao, niti bilo tko drugi. Kada je to izašlo u javnost, više zastupnici vladajuće koalicije ne postavljaju pitanja premijeru, nego ih postavljaju ministrima. Da kako naručena pitanja, to se vidi iz pripremljenih odgovora ministara. On je predbacivao kolegicama Selak Raspudić i Vidović Krišta da oni čitaju svoja pitanja. Treba hrvatskim građanima reći da vrijeme od 2 minute, ako želite postaviti nekako koncizno pitanje i da ono bude preneseno jako malo ljudi u real time uživo gleda sabor, da i vi mediji možete prenijeti to, da to bude suvislo, puno je na takav način lakše postaviti pitanja, ali mislim da ni gospođa Selak Raspudić, ni gospođa Vidović Krišto nisu osobe kojima netko treba pisati pitanja. Uostalom, vidjeli smo kako je premijer danas prošao u toj raspravi, ne baš najbolje.